Sjećate li se nedavno kad smo bili na koj market kapu i onda smo nešto radili, scrollali i ja govorim ljudi, kad je ovaj fear and greed index stavljen, kad je ovo, prvi put vidim i tako dalje. I onda ste mi rekli, je je prije dan, dva je to izašlo. Međutim, sad sam vidio još dvije stvari na, na market kapu i sad se mislim čovječe, da li si zaista onako u tisuću stvari ne može sve pohvatati, popratiti, da li je ovo novost? Ili je ovo već neko vrijeme tu, zaista ne znam. Evo, pozvaću vas od srca da mi vi kažete, da mi vi kažete da li je ovo neki update ili nije, napišite mi slobodno u komentarima. Evo ja ću sad otići na primjeru, otićemo na primjer na projekt Hello, to je jedan od projekata koje mi pratimo ovdje na kanalu i sada opciju koju sam ja primijetio danas prvi put, evo, majke mi moje, prvi puta, prva opcija koju sam primijetio je ovo ovdje da se može kliknuti. Kad kliknete ovdje, znači na, na koji market capu možete pratiti i ovako, znači i ovako se može, može pratiti stanje, znači eto, zanimljiva, zanimljiva stvar za sve one koji vole ovakve čartove. Možete staviti na mjesec, na godinu, na druga opcija, ovo isto nisam vidio, kad, ste, kad se nalazite na koji market capu, možete ovdje compare with, možete kliknuti da vam usporedi s nekim drugim projektom i sad ovdje dolje, koji god vi želite projekt, on će vam povući usporedbu. I sad ću ja ovdje staviti recimo Bitcoin i on mi sad pokazuje dva čarta. Znači, plavi je Hello, naranči, narančasti je Bitcoin. Kužite? I tako si tu možete dodati neki drugi, neki drugi token ili coin s kojim želite usporediti i tako dalje. Jako, jako zanimljiva stvar. Nemojte zaboraviti provjeriti najnovije vijesti na www.kryptoteme.io na našem portalu i naravno odaberite neki video koji ćete sada pogledati sljedeći ovdje na kanalu. Nemojte biti u zaostatku. Veliki pozdrav!